neću vas više zamarati, ne znam koliko vam je ovo interesantno, ali morao sam ovo reći za ove ljude i za ovu javnost koja to ne zna ili ne zna dovoljno. I da kažem navijačima Dinama i ljudima koji danas vode Dinamo, koji su ostali u Dinamo. Jer Dinamo je meni iznad života. Ja ih molim. Prvo tehnički da mi naprave jednu ljubav, da pozovu revizore u klub, a ima ih nekoliko revizijskih kuća s kojima Dinamo posluje, i da na današnji dan naprave inventuru, jer to bi bila najveća hvala braći Mamić. Jako je bitno da se zna u kojem trenutku smo mi otišli iz kluba, kakav smo klub ostavili, jer u ovoj diskvalifikaciji, u ovoj instrumentalizaciji, u ovoj obmani, gdje smo mi lopovi, gdje smo mi kriminalci, gdje smo mi presuđeni, a sve drugo ono što je stvarno govori drugačije, ja ih molim da naprave jedan zapisnik kako je stanje blagajne, a stanje blagajne je takvo da Dinamo nije dužan u ovom trenutku ni jedne lipe nitkome. Stanje rezultata je da je ovo jedna od najboljih sezona u povijesti Dinama, jer smo trenutno prvi na tablici, aktualni smo u kupu u polufinalu i još smo živi u proljeće u 16. finala Europa lige. A momčad nam na Transfermarktu, iako je to neslužbeni sajt, vredi 110 miliona eura, a ja kažem da Dinamo vredi danas 300 miliona eura, zato što Dinamo ima najbolju školu u Europi ili jednu od najboljih škola u Europi, evo svjedoci smo i danas, da je u Dinamo danas potpisao ugovor dečko koji je kapetan AC Milana, koji ima 15 godina, koji je talijanski reprezentativac i koji je apsolutno se može usporediti sa trenutkom kad je u Dinamo došao Daniel Olmo. Prema tome, za Dinamo nema predaje, Dinamo ide naprijed, tamo postoje poslovni ljudi i oni neće posustati, oni će nastaviti tamo gdje sam ja stao. Međutim, moram upozoriti i jako je važno i molim sada javno te moje prijatelje koji su ostali u Dinamo da radi poštenja, radi povijesne istine i činjenice naprave zapisnik revizorski koji će pregledati nadzorni odbor i izvršni odbor i skupština kluba u kakvom stanju je ostao klub kad su braća Mamić otišli iz kluba. Ja želim da oni koji su ostali Dinamo unaprijede da ga naprave 3 puta veći ili 10 puta veći. Ja samo znam i obavještavam javnost da je moguće da Dinamo za 3 mjeseca ne postoji. Pa mnogi će reći, pa kako sad pričaš to, ostavljaš ga u najboljem stanju, a da za 3 mjeseca ne postoji. Pa ću pokušati to objasniti. Javni je podatak na stranicama Ministarstva financije, na stranicama FINA-e, financijske agencije, su rezultati Dinama, financijski, i svaka godina se predaje bilanca i ona je vidljiva. I vidljivo je da Dinamo godišnje troši cirka u prosjeku nekakvom 55 miliona eura. Svako će izračunati da je to mjesečno cirka 4,5-5 miliona eura. Znači, nema Dinamo niti jedan klub na svijetu 15 ili 55 miliona eura keša na računu. Dinamo se financira i osigurava likvidnost tekući temeljem bankovnih kredita, kao i cijeli svijet, i vraća bankovne kredite ili već ostvarenim transferima ili budućim prihodima koji će se ostvariti transferima ili koji će se ostvariti igranje u nekom europskom natjecanju, da li to Liga prvaka ili Europa Liga. Prema tome, simuliramo situaciju. Jedna neriješena utakmica, ne daj Bože, Osijek završava u prvom mjestu, Dinamo završava u konferencijskoj lizi, nema prihoda od Lige prvaka,
Nema prihoda od Europe lige, koji je desetke puta i više veći nego ove konferencijske lige. Nema imidža igrača Dinama koji su bili do sada. Nema prodaje koja je bila do sada. Tri mjeseca se ne isplaćuju redovito plaće i klub ide u stečaj. Nema više komiteta, nema partije, nema gradonačelnika, nema predstečajnih nagodbi i neko će spasiti Dinamo. Dinamo u tom crnom scenariju završava u najnižem rangu takmičenja. Ja samo želim naglasiti da ostavljam Dinamo za koje svako dijete na svijetu zna, ostavljamo ga na 35. mjestu ljestvice UEFA-ine današnje po koeficijentu, a opasnost je da Dinamo za 3 mjeseca ili za nekoliko mjeseci ne postoji. Prema tome, tada ako se to desi što ja ne želim, što ću ja sve učiniti, iako nisam u Dinamu da se to ne dogodi, tada će odgovarati oni koji su ovo prouzročili. Jer u Dinamu 460 ljudi prima plaću. Čitao sam i redovito čitam ovdje bosansko-hercegovačke medije da bi bio upućen u situaciju, pa sam tako vidio da granična policija Bosne i Hercegovine prima 900 maraka plaću. Meni je žao zbog toga, to je teško, to nije dostojno života normalnog čovjeka. Građani ove zemlje teško žive, ali moram reći evo da moje dete čistačice u Dinamu imaju 2000 bosanskih maraka neto plaću. I moram reći kad smo već kod plaća, da Dinamo uplaćuje više u hrvatski proračun za jednu godinu nego cijeli hrvatski sport zajedno u 5 godina. Da ponovim, Dinamo sam plaća u godinu dana poreza u gradski i državni proračun koliko cjelokupni sport hrvatski zajedno ne u godinu nego u 5 godina. Kako sam ja bio sa mojim bratom na čelu izvršne piramide uz postojeću upravu, ja moram reći da smo bili na čelu piramide koja je u mandatu gospodina Barišića dovukla nešto manje od 1 milijardu eura iz Europe. Znate, Europa i svijet dolazi u Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku da uzme naša javna poduzeća, da isisa novac iz naših banaka, da isisa naš novac kroz javna poduzeća. A ja sam otišao u tu Europu i nakrcao Dinamo i nakrcao i hrvatski proračun. I ono što je svima poznato, da je Dinamo od 22 igrača koji su bili drugi na svijetu u Rusiji, bilo je 14 igrača koji su bili u Dinamo.